Prijavljujete se za prvi ili novi posao. Niste sigurni kako se pripremiti za razgovor. Za početak posebno obratite pažnju da pri odabiru natječaja za posao pažljivo pročitate opis posla i da ste dobro informirani što poslodavci traže. Provjerite što je potrebno za prijavu. Neki poslodavci traže motivacijsko pismo, dok je drugima najvažnije iskustvo koje se vidi iz životopisa. Ako se radi o prvom zaposlenju, treba tražiti oglase za pripravnike ili osobe bez iskustva. Iz opisa radne pozicije možete mnogo saznati o znanjima i vještinama koje možete vježbati u tijeku traženja posla kako bi bili konkurentniji te se brže i lakše zaposlili. Provjerite i mjesto održavanja intervjua i kako ćete doći do tamo da ne zakasnite na vaš prvi najvažniji razgovor za posao. Dođite 10 minuta prije dogovorenog termina. Pripremite se prije razgovora i vježbajte. Istražite ponešto o poslu koji se nudi ili tvrtke koja je raspisala natječaj. Detaljno proučite opis posla, zahtjeve i potrebne kvalifikacije. Pokušajte što kraće sažeti vaše prvo predstavljanje iz životopisa. Razmislite o pitanjima koje bi vam mogli postaviti i pripremite odgovore. Poželjno je pripremiti i nekoliko vaših pitanja za poslodavca vezano za posao, tvrtku ili sektor. Tako ćete saznati korisne informacije i pokazati da ste ozbiljan kandidat. Važno je znati da će poslodavac uz vaš životopis pomno proučiti i vašu molbu i motivacijsko pismo koje je potrebno dobro i iskreno napisati. Bilo bi dobro ne kritizirati bivše poslodavce i kolege te se ne prepirati s poslodavcima tokom intervjua. Prvi dojam koji ostavite na razgovoru za posao možda je i najvažniji. Prema nekim istraživanjima u prvih par minuta intervjua samo 8% mišljenja o vama se temelji na onome što ste rekli. Ostalo je dojam poslodavca o vašem izgledu, ponašanju i glasu, što je iznimno važno. Pokažite samopouzdanje, ali vodite računa da ne djelujete uobraženo.